Prvá fotografia je 6 fotoreportera slobodne na Visu snimljena na davne 1943. Pored nje je fotoreporterska i novinarska iskaznica broj 1, Živka Gatina. Imati 80 godina nije mala stvar. Ponosni smo što s vama možemo podijeliti djelić našeg grada koji potvrđuje kako je slobodna bila i ostala dokument vremena. A njih je, vjerovali li ne, više od 1,5 milijuna, koji redovito posjećuju našu web stranicu i čitaju našu novinu. Jedni tražeći komentare naših kolumnista, drugi želeći pročitati što se događa u njihovom malom mjestu u Dalmatinskoj Zagori ili na otoku, treći koji vjerno prate Hajduka s nestrpljenjem čekajući svaku našu vijest sa poljuda. Kao što primjećujete, sve se vrti oko običnog čovjeka i onoga što je njemu bitno. S posebnim respektom govorim ovdje u ovom gradu koji je, slobodno to mogu reći, kolijevka hrvatskog novinarstva. Prije skoro 220 godina, još 1806. ovdje je pokrenut prvi hrvatski list, prvi list na hrvatskom jeziku, Kraljski Dalmatin. U ovom gradu je i djelovao i radio prvi hrvatski novinar, Nikola Dobrović. 1806. on je napisao prvu vijest na hrvatskom jeziku o deblokadi Dubrovnika. Slijedila je Zora Dalmatinska, Narodni list, a onda je i Slobodna Dalmacija kroz svojih 8 desetljeća uzela palicu i bila i glasnogovornik i težaka i seljaka i ribera i intelektualca i bila je memorija svega onoga što se je dešavalo u ovom prostoru između Velebita i Zadarskih otoka. Ja ne znam mjernu jedinicu i ne znam kako se mjeri strast, ali u tim našim fotografijama, u tim našim pričama tolika je količina strasti. Prisjećam se nezaboravnih kolega Kabića, Pempeka, Damjanića, Kulušića. Sjećam se slične izložbe prije 10 godina u ovom istom prostoru na kojoj se uopće nije govorilo o imenima snimatelja. Još se vjerovalo da je fotografija dokument, neporeciv dokaz istine. Sada se pak vidi kako dokumentarno ne znači i objektivno. Sve su ovo manje ili više osobna gledanja. Kao da je već počelo vrijeme u kome neće biti nepismeni oni koji ne znaju pisati, već oni koji ne znaju fotografirati.